U prvom tjednu 2018. godine na prometnicama Dubrovačko-neretvanske županije zabilježeno je 5 prometnih nesreća, 4 s ozlijeđenim osobama u kojima je jedna osoba teže, a 5 lakše ozlijeđeno, te jedna prometna nesreća s materijalnom štetom. Od 398 represivnih mjera poduzetih protiv počinitelja prometnih prekršaja izdvaja se čak 187 poduzetih protiv prekoračenja brzine, ali i 10 poduzetih prema vozačima koji vozilom su upravljali pod utjecajem alkohola. Dubrovački arhitekti ne odustaju od mišljenja kako je projekt hotela Belveder neprihvatljiv. Smatraju da se u projektu vidi potpuno odsustvo utvrđenja javnog interesa i mjera za njegovu zaštitu, a što je osnovna zadaća svake razine prostornog planiranja, a to je prvenstveno čuvanje integriteta pomorskog javnog dobra, osiguranje urednog prometa pješaka i vozila, te čuvanje kvalitete izgleda prostora. Dok se iščekuje odluka, autori projekta tvrde da će izgradnja luksuznog hotela biti sasvim u skladu s interesima struke i javnosti. Inače, prema prvotnom planu, hotel je trebao biti gotov do 2020. Prema podacima servisa Moja plaća na izmaku 2017. godine, prosječna mjesečna neto plaća u Hrvatskoj iznosila 5.586 kuna, što je 1% više nego u prethodnom dijelu godine. Također, u posljednja 3 mjeseca muškarci su imali veću plaću od žena i to 13%. Gledano prema županijama, najniže plaće u zadnjem kvartalu prošle godine zabilježene su u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, dok je u gradu Zagrebu zabilježena prosječna plaća 13% iznad prosjeka, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji zabilježene su plaće 2% niže od prosjeka. Iz Elektrojuga javljaju kako će zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra bez struje biti Malo Selo i dio Hodilja od 8 do 17 sati, a Brijesta, Žuronja, Pještat, Blaževo i Sutvid Luka od 11 do 12 sati na Pelješcu. Srijeda na Dubrovačkoj televiziji donosi reportažu Snijeg u gradu autora Nikše Grljevića. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.